pozdrav veliki mali i oni najmanji. 18. je dan mjeseca srpnja i debelo smo zagazili u toplo sunčano ljeto, koje je mnogima od vas zapravo i najdraže godišnje doba. Ajmo sada svi dignuti ruke kojima je ljeto najdraže godišnje doba. Svi vi koji ste dignuli ruku, pišite mi i nacrtajte zašto vam je baš ljeto najdraže godišnje doba, pa ću vaše crteže pokazati u sljedećim emisijama. A kad smo već kod crtanja i pisanja, bili ste jako vrijedni prošli tjedan i na našu adresu je stiglo puno divnih, ma predivnih šarenih crteža. Jedan ćemo, kao i uvijek, izdvojiti. Poslala nam ga je naša vjerna gledateljica Marija Stupar iz Vinkovaca, pa uživajmo zajedno u njenom prekrasnom crtežu. Nakon ovog šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. Srednja strukovna škola u Vinkovcima još jednom je bila domaćin međužupanijskog natjecanja u frizerstvu, koja je kupila 6 natjecatelja iz Vukovarsko-srijemske, Brodsko-posavske, Osječko-baranjske i Virovitičke županije. Drugo je to po redu natjecanje po novom sustavu u kojem svi natjecatelji rade istu temu. Naslov najbolje zaslužila je jedna talentirana dama, čije ime ćete saznati u našem prvom prilogu. Pa saznajmo tko je odnio titulu najbolje međužupanijske frizerke. Lutka, pribor, zrcalo i jedna fotografija. Sve što je potrebno svakom od natjecatelja županijskog natjecanja frizerstva. To je promocija njihovog zanimanja. Oni se na taj način dokazuju. To im je jedna odskočna daska za dalji rad. Neko ih tu može i prepoznati, tako da imamo takvih slučajeva. Ovo je jedan novi sustav natjecanja u ovoj varijanti, to međužupanijsko. Znači, imamo od 8 mogućih 6 škola koje su sudjelovale i dvoje prvonagrađenih ide dalje na državno natjecanje. Dosadašnji sustav bio je nešto drugačiji, jer su natjecatelji sami birali teme koje će raditi. Sada zadano je 5 tema za koje se svi natjecatelji pripremaju, ali radi se samo jedna. Izvlači se jedna koja je jutros došla mailom, ta je izvučena i zapravo svi natjecatelji, kao što možete vidjeti na ogledalima ispred svojih radnih mjesta, imaju tu frizuru, imaju identične lutke, znači njihova polazna točka je ista i sad je pitanje kako će se tko snaći da dobije frizuru i što zahtjevniju i ujedno što vjerniju kopiju onoga na fotografiji. Što sucima natjecanja omogućuje lakše donošenje odluke o pobjedniku, ali i pravednije suđenje za sve natjecatelje koji se bore za naslov najboljeg. Dva najbolja natjecatelja idu dalje. Znači, na državno natjecanje u Zagrebu će se održati na Velesajmu 12., 13. i 14. svibnja. Zaista, uvjeren sam da će zaista ona dva koja su najbolje ići dalje na državno natjecanje. Pobjednici ovog međužupanijskog natjecanja u Vinkovcima u većini slučajeva su odlične i zapažene rezultate ostvarivali i na državnoj razini. Jako dobre rezultate. Znači, ovo natjecanje je druga godina po ovom modelu. Naša učenica je lani bila druga na državnom natjecanju. Tako da, inače, mi smo vam uvijek na vrhu. Bez lažne skromnosti. A tako bi vrlo lako moglo i ostati, jer u Vinkovačkoj srednjoj strukovnoj školi problema s upisom učenika u frizerski smjer nema. Proglašenje pobjednika međužupanijskog natjecanja dočekano je s nestrpljenjem, a najviše razloga za sreću imala je Helena Kapetan, koja je odnijela i prvo mjesto. Odmah iza nje bila je Marija Nagi, a Vinkovčanka Nikolina Vrapčenjak završila je kao treće plasirana. Bravo, djevojke! Na samom početku najavila sam da je godišnje doba ljeto.
A zato ni ne čudi da smo stalno žedni ko neko staro pseto. Znojimo se pa kupamo u rijeci ili moru, ma najbolje da otiđemo rashladiti se u neku visoku zelenu goru. Ne bi bilo loše niti okupati se zajedno s ribama ili mekušavom hobom, ali pazi da ne uskočiš s hlačama, majicama i robom. O ljetu i moru pričali smo s vrtičarcima malim, na sva pitanja oni su vam odgovore sve znali. Pa pozdrav mali moji! Pozdrav! Odlični ste mi. Super ste mi, ekipica, za jedan odličan razgovor. Ali prije svega toga idemo se predstaviti da čujem ja malo kako se vi to zovete. Ja se zovem Daisy, a kako se ti zoveš? Jelena Grujić. Ines Lerner. Mika Bajac. Filip Mikletić. Odlično. Dragi moji, jel vi znate koje su sve to životinje u moru? Znate mi nabrojati koje? Ribe. Dobro. Gusjenice. Gusjenice. Kit. Kit. Morski pas. Morski pas. Rak. I rak. Hobotnica. Hobotnica. Jel budu kakve ptice u moru? Ne. Ne. Jel budu kakvi ježevi u moru? Da. Krokodil. Krokodil. Jadno. Morski jež. Morski jež? Morske zvijezde. Uh-huh. Morski krastavac. Morski krastavac. Jel budu kakve alge? Da. Jesu vam super te alge? Da. Da. Meni baš i nisu. Jel budu neke morske trave? Da. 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 Uh-huh. Jel ima više vrsta morskih pasa? Da. Samo da. Jedan da. Ili više? Više. Koliko bude najveći morski pas u moru? Pa možda bude 10 metara. 10 metara. 5. 5? Šta bi ti rekla? Koliko najveći morski pas u moru? 10. 10. 10. Isto 10. Ok, složili smo se da je 10 metara najveći morski pas. Koliko taj morski pas može imati zuba? 10. Negdje oko 12. 12. 100. 100. A koliko čovjek ima zubi u ustima? Puno. Koliko je to puno? To puno od 5 ili 25 ili 35? 20. 20 zubi ima čovjek. Uh-huh. Ne, ili 7 ili 6. Ili 7 ili 6? Da. A koja je razlika između 7 ili 6? Zašto je nekad 6, a zašto je nekad 7? Ako mu ispadnu zubi. Aha, ako mu ispadnu. Mm-hmm. Jel zubi spadaju jedan po jedan ili svi odjednom ili kako to ide kod zuba? Jedan po jedan. Jedan. Kada starimo? Evo, vi sad gubite nekakve zubiće i stavljaju vam se novi. Kada ostarimo? Što se dešava onda sa zubima? Kod vaših djedova, baka? Jel oni imaju sve zube? Ne. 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 I što se desi njima? On njima ispadne, njima isto dođu zubići vile onda? Ne. Ne. Ne? A zašto njima ne dođu zubići vile, a vama dolaze? Zato što su mi oni veliki, a mi smo mali. Znači zubići vile samo dolaze djeci? Da, da. Jel njima onda isto izrastu novi zubi ko vama ili kako to ide? Mi izrastu novi zubi. Aha, i djedovima, bakama isto kad im ispadnu? Ne. Njima ne više? Ne. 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 Dobro, ne. Na kojim smo mi sada planeti? Zemlji. A koja je najbliža planeta Zemlji? Mjesec. Mjesec? Koliko zvijezda ima na nebu? Milijun. Milijun. Beskonačno. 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 Kad bi vi napisali broj za beskonačno, koliki bi to broj bio? Koje su brojke u tom beskonačnom broju? Jel to postoji uopće? Puno zvijezda. Mm-hmm, puno zvijezda. Ja bih rekla da ima 100.000 zvijezda. 100.000 zvijezda. 100.000 milijun zvijezda. 100.000 milijun zvijezda. A koliko onda ima planeta? 8. Osam. Ili 9. Osam ili 9? 10. 10?
10. 10 planeta u čitavom svemiru. Uh-huh. A što bi vi rekli, koliko vi poznajete povrća na svijetu? Banana. Banana? Narančina, limun, višnja, trešnje, jagoda. Jel znaš više od 20? Kljuška, jabuka. To je sve povrće? Dobro. Borovnica. Uh-huh. Rajčica. Uh-huh. Ni rajčica. Krastavac. Uh-huh. Kupus. Uh-huh. Tikvice. Uh-huh. I... Grašak. Da. Dobro. Što je mrkva, voće ili povrće? Povrće. A što je onda špinat, voće ili povrće? Povrće. Voće. Povrće. A što je ananas? Voće. Voće. A što je onda glista? Životinja. Dobro, nisi se dao svesti. A što je čempres? Čempres. Što je bor? Drvo. Je se bor jede? Ne. Ali neki. Ali neki. I što, kako onda, je li pohaš bor? Na bor se stavlja neki ukrasi za Božić. Mm-hmm. Ali se od bora može napraviti med. Med? Da. Ko, od čega još možemo raditi med? Od mente. Od mente? Od osa. Od osa? Osa nam pomože da napravimo med. Jel rade bumbari med? Da. Da. Ne. Da ili ne? Ne. Ne. Jel rade pčele med? Da. Da. Jel rade mravi med? Ne. Ne. Da. Oni skupljaju hranu. Oni skupljaju hranu. Oni rade med, ja sam jednom vidjela med. Meni je došao tamo mravu šator. Mravu šator. Dobro. Koje još životinje ovako mogu nešto napraviti da mi možemo to onda uzeti i jesti? Puž. Puž? Što puž radi? Možemo ga mi jesti. Možemo ga jesti? Puj! Moj tata voli jest pužove. Da? U Lidlu ima. Jesi probao ti? Ne. Nisi? Ja to ne volim. Ja volim više špinat. Bravo! Riba. Riba? Koje sve vrste riba znate? Šaran. Riblji štapići. Riblji štapići. Štuka. Ja ne znam nikom. Nijedu ribu ne znaš? Som. Nemo. Morski pas. Jer postoje srdelice? Ja znam jednu. Koju? Zlatna ribica. Zlatna ribica? Jel ta zlata ribica ispunjava nama želje? Ne. Ne? Da! Meduza. Meduza? Što meduza može nam napraviti? Jel možemo meduzu jesti? Ne. Do. Da ili ne? Do. Ja se slažem s Nikom. Ja sam jela meduzu. I kakvog je okusa? Fina! Fina! I ja sam jela meduza i fina. I ti isto. Ništa, najbolje mi da sada otiđemo na jednu meduzu sa krumpirićima. Da! Da! Ništa, dragi moji, bili ste super, idemo sada na jednu meduzu. Ajmo! Ona svira instrument jako mali. On je drven, lijep i emocije samo tako pali. Svira se gudalom i ima 4 žice. On vam uljepša ma svako lice. Naša zvijezdica ga rado svira, nije gitara, a nije ni lira. Violinu svira Timea Gabud, ona vam je divna ko najdivniji bijeli labud. Ja sam Timea Gabud, učenica sam osnovne glazbene škole Josipa Runjanina, imam 12 godina i glazba je za mene sve jer glazbu uvijek slušam i
sa glazbom sam uvijek pozitivna i sretna. Timea violinu svira već 3 godine, a ljubav se, kako i sama kaže, dogodila na prvi pogled. Točnije zvuk, kada je ugledala prijateljicu kako svira čaroban instrument imenom violina. I od tad njen život postaje drugačiji, zanimljiviji i ispunjeniji. Timea se rado sjeća i svojih početaka, a svaki napredak i točno odsvirana skladba iznimno ju veseli i daje poticaj za daljnje sviranje i nadogradnju postojećeg znanja. Na početku sam bila uplašena i malo mi je teško bilo svirati jer sam bila jako mala pa mi je bilo malo teže, a sad jako volim svirati violinu i super mi ide. Ja se s vremenom veličina violine mijenja? Da. Koliko si ih do sad već promijenila? 4, ja mislim. Ova nježna, sitna djevojka čiji osmijeh rastapa ostvarila je već kao jako mala neraskidivu vezu s glazbom. A za sebe skromno kaže da je... Ja mislim da sam dosta nježna, sramežljiva, vesela i tako. Imaš koju manu? Pa imam ih naravno, ali eto. Daj mi jednu. Naprimjer, znam biti dosta tvrdoglava i ljuta ponekad, pa... Koji ti je najdraži predmet u glazbenoj školi? Pa nemam najdraži predmet u glazbenoj školi. Violina mi je to najdraža. Timea voli slušati stranu popularnu glazbu, među kojima joj je najdraža, svjetski popularna. Volim Billie Eilish. Timea obožava sve vezano uz glazbu, otkad je još bila mala djevojčica. Nema dana koji ne provede bez sviranja, pjevanja ili slušanja glazbe. A mi ćemo još samo nadodati, tko pjeva ili ti ga u Timeinom slučaju svira, zlo ne misli. Vidiš li ti sebe tako za 10, 15, 20 godina u glazbi i dalje? Da, definitivno. A što bi htjela biti? Pa voljela bi biti profesorica violine. Timea je nevjerojatno fokusirana na svoj cilj, a osim toga što je vrlo talentirana, ona je ambiciozna, vrijedna i neizmjerno topla i draga djevojčica. Kada nije u redovnoj školi, dane provodi u glazbenoj, a u onim rijetkim trenucima kada ne mora biti na nastavi, vježba i druži se s prijateljima koji je ispunjavaju i čine radosnom. Volim svirati violinu, družim se sa prijateljima jer oni me usrećuju i kad ih nema osjećam se nekako tužno, prazno, a kada sam s prijateljima onda sam sretna i vesela. Nešto kao i s glazbom zapravo. Da. Ideš u 2 osnovne škole. Da. Kako to sve uspijevaš, stigneš? Pa malo je teže, ali uspijem. I što bi ti poručila ovako svoj djeci svijeta? Pa da slijede svoje snove i da rade ono što hoće i što žele. Nek se ispune san. Mi vjerujemo da će Timea ispuniti svoj životni san, te da će neosporni talent koji Timea zasigurno ima uskoro biti i prepoznat, jer njena topla energija i točni tonovi koje svira će ju zasigurno laganim koracima približiti vrhu najboljih violinistica. Sretno Timea! Dragi moji, s pričom o glazbi završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Družimo se i sljedeći tjedan u isto vrijeme na istom mjestu, a do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli, ma kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2-32100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna.vktv@gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, pusti svima i bok!